manje papira za vaše palice. A ja ću replicirati, jer ne mogu slušati ovo za nogometni klub. Znači, nogometni klub Zadar. 15 godina vezrio je oblačio tamo notorni kriminalac, kojeg je tolerirao, stvari postavio HDZ. Polupismen čovjek koji nema veze o nogometu. Zadužio nogometni klub preko 70 milijuna kuna. Šta bi sad trebali županije i grad Zadar? Zašto se niko onda nije javljao? Koliko ja pamtim, bilo je nas dvoje koji smo govorili ovdje za Rena Sinovčića. Ostali su tamo dolazili na njegove domjenke, grli se, ljubili s njime, pisali mu ovdje, ne znam što. I sad kao neko hini o nogometnom klubu Zadar. Pa što se niste onda javljali? Šta bi sad trebalo iz proračuna izdvajati novce što je popljačkao tamo jedan notorni kriminalac kojeg su neki ovdje podržavali za predsjednika županijskog ogranka HDZ-a? Hvala lijepa.